Hrvatska je jedna od rijetkih europskih zemalja u kojoj supružnik ne može naslijediti dio mirovine preminulog bračnog druga. Može zadržati svoju ili uzeti 70% mirovine od svog preminulog supružnika, što nije dovoljno, a niti adekvatno potrebama naših ljudi, a posebno nije u skladu s pravednosti u koju se kune naša politička elita. Za nas je prvi prioritet mirovinskog sustava pravednije uređenje obiteljskih mirovina. Uz vlastitu mirovinu bračni drug mora imati pravo na dio mirovine preminulog supružnika. Vrlo često se radi o bračnim parovima koji su zajedno skupili više od 70 godina radnog staža, plaćali su doprinose, a onda, na primjer, jedan od njih premine brzo nakon odlaska u mirovinu i desetljeća uplate doprinosa odu u vjetar. Država naprosto taj dio ne priznaje. S jedne strane, vlada želi iz mirovinskog sustava plaćati takozvanu nacionalnu mirovinu svim ljudima koji nemaju radnog staža i nisu uplaćivali doprinose, a s druge strane, supružnik koji je cijeli život uplaćivao doprinose zajedno sa svojim bračnim drugom nema pravo na dio mirovine preminulog. Time preživjeli bračni partneri u većini slučajeva tonu u siromaštvo. Unatoč desetljećima plaćanja doprinosa, čime ih država bezrazložno i potpuno neosjetljivo svrstava u skupinu najdiskriminiranijih građana Republike Hrvatske. Zbog tog velikog cilja, predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika, Silvano Hrelja, poslao je pozivno pismo svim čelnicima političkih stranaka s umirovljeničkim predznakom, u kojem ih poziva na ujedinjenje, kako bi se rascjepkano biračko tijelo umirovljenika ujedinilo i ispunilo zadane ciljeve. U tom procesu nije dovoljno samo ujedinjenje političkih stranaka sa umirovljeničkim predznakom, nego je još važnija potpora naših sugrađana. Zato stojimo danas pred vama i čista srca, vođeni časnim, plemenitim, jasnim i svima razumljivim ciljem uvođenja obiteljskih mirovina, kojim bi se ispravila nepravda koja danas tišti preko 200.000 naših sugrađana. I tražimo i vašu podršku kako bi ustrajali još snažnije boriti se za ovaj viši cilj. Nalazimo se u vremenu koje je političarima najvažnije, a to je predizborna godina. Želimo ovu temu nametnuti predsjedničkim kandidatima. A onda kada ti izbori završe, Hrvatska se sprema za parlamentarne izbore na kojima će građani odlučiti, između ostalog, jesu li za uvođenje obiteljskih mirovina ili ne. Glas za Hrvatsku stranku umirovljenika, glas je za obiteljske mirovine. Molimo sve naše ljude da ovu informaciju šire svojim prijateljima, obitelji i svima koji još uvijek sanjaju Hrvatsku koja je temeljena na radu, Hrvatsku u kojoj naša djeca i naši unuci mogu napredovati na temelju svog truda i rada, a ne preko političkih stranaka koje dijele privilegije da bi pobjeđivali na izborima.